svaki lokalni čelnik, pa tako i gradonačelnik grada Zagreba. Naravno, sada poglavito ovi koji su novo izabrani, imat će sada u kratkom roku naravno veliki i izazov ući i proanalizirati svoje financije. Ministarstvo financija stoji na raspolaganju. Ja naravno osobno, ali i svi moji kolege u riznici, vi znate da imamo poseban odjel koji se odnosi i koji ima komunikaciju svakodnevnu sa svim jedinicama lokalne područne samouprave, dakle gdje god i na koji god način mi možemo pomoći u nekakvim tumačenjima i bilo kakvom razumijevanju, a i pomoći na način sa nekakvim savjetima kod tog upravljanja. Što se tiče grada Zagreba, evo javnim putem, a ja sam siguran da ćemo se uskoro i gradonačelnik i ja sjesti na tom području i raspraviti nekoliko stvari. Mogu reći ovako, jedna važna stvar je i na neki način i njemu poruka. Dakle, jedan je taj dio na koji se odnosi za zaduživanje, za financiranje kapitalnih projekata i limit zaduženja itd. Grad Zagreb je velik, velik proračunski korisnik, on je kada gledate ukupnu opću državu među top 5 po proračunu, nakon nekoliko nas ministarstava, on je najveći. S druge strane, imamo jedan specifičan segment, znate da smo sada proveli preko 90% povrata poreza. I do sada je povrat poreza kada se ostvari, država bi onda naravno odmah ono što je platila u korist lokalne samouprave vraćala na svakodnevnoj bazi. Mi smo i sa gradom Zagrebom, a i s nekim drugim gradovima i općinama uvidjeli da bi mogli imati određenih poteškoća i između ostaloga izdali jednu uputu da neće se događati ništa, ja bih rekao tako, preko koljena. Imaju rok i mogućnost do kraja godine te bespovratne, odnosno beskamatne zajmove vratiti, odnosno što se tiče povrata poreza ulazimo čak i u iduću godinu. Naša je namjera da počistimo, onako pod navodnicima, počistimo sva ta, nazovimo tako, dugovanja vezano za povrate poreza od ove godine do idućeg povrata. Tako da kada gledamo, malo sam i pratio financije grada Zagreba, odnosno taj dio, mislim da to ne bi trebalo dovesti do nekakvih većih problema. Ali u svakom slučaju, gradonačelnik, ja sam siguran da ćemo se u dogledno vrijeme i sjesti na tu temu, tu i slične teme vezano. Ali se zaduživati više ne može. Zakon je propisao vrlo jasno, dakle morate imati ukupnu, kada zbrojite sve one anuitete koje imate, oni ne smiju prijeći 20% vaših lanjskih prihoda. Zakon je tu vrlo jasan, vrijedi za sve.